Želja je Zaprešićke turističke zajednice da aktivnostima poput edukacije o kretanju, ulaganje u kuće za odmor, ohrabri ljude na izgradnju i opremanje istih u ovom kraju. Turizam je dinamičan, destinacije se vrlo brzo mijenjaju, morate se prilagođavati trendovima, a nama upravo za stvaranje i neke konkretnije ponude koje uključuje i noćenja fali smještenih kapaciteta. Danas pričamo ne o hotelima, dakle ne o apartmanima, nego pričamo o kućama za odmor, koje zaista jesu onako atraktivne kao smješteni objekti, mogu ponuditi puno toga, jednu vrijednost više samoj destinaciji, produžiti boravak naših gostiju u destinaciji. Želja nam je upravo bila kroz ovu edukaciju ojačati kapacitete, educirati naše stanovništvo, naše lokalno stanovništvo oko mogućnosti ulaganja u kuće za odmor i vjerujem da će ova edukacija rezultirati otvaranjem novih atraktivnih objekata upravo u Zaprešiću i Zaprešićkom kraju. Svi koji razmišljaju o ulaganju u kuće za odmor mogli su saznati koje su prednosti i mane istog. Ono što je isto jedna od prednosti ulaganja u ovaj segment koji smo nam danas na prezentaciji pokrili, a to je upravo mogućnost kreditiranja strane banke. Znači, banke su tu prilično voljne da financiraju taj dio, što je zgodno, što vi praktički trebate imati vlastita sredstava za svoju zemlju, a dalje sama gradnja se može financirati putem kredita. Kao još neke prednosti ulaganja u kuće za odmor istaknuta je relativno sigurna investicija, mnogo veća cijena kuće nego što je koštala u izgradnji i mogućnost povrata na investiciju. Ulaganje u kuću za odmor je jedan zahtjevan proces, znači prvenstveno zahtjevan financijski, zahtjevan je vremenski, znači treba puno vremena, truda uložiti taj dio. Ali gledajući dugoročno, to je nešto što se po meni sigurno isplati, jer vi kada ste napravili neku kuću, ona u startu ima mnogo veću vrijednost nego što je vas koštala u izgradnji i na razini godine vam određeni financijski povrat daje. Indeks rasta kuća za odmor od 2019. do ove godine pokazuje da se radi o ukupno 51%. Ako gledamo područje Zaprešića, mislim da tu postoji jako velik prostor za pomak. Nema toliko kuća koje su premium, koje su full luksuzne, a opet taj dio se jako traži. Znači, to je jedan segment koji se traži, kuće u okolici Zagreba sa lijepim pogledom, lijepo uređene, to je nešto što je svakako traženo. Poruka je da je turizam željan kvalitetnih dobrih sadržaja, među ostalim dobrih kvalitetnih luksuznih, ja bih rekao seksi objekata, jel? Koji se onako dobro uklapaju u destinacijski prostor, a kuće za odmor su savršene za ovaj naš kraj, za Zaprešić, Zaprešićki kraj, Zagrebačku županiju i evo, ohrabrujem sve da krenu ulaganja kuće za odmor i mi ćemo zato i nastaviti s ovakvim vrstama edukacije kako bi, kao što ste i rekli, ohrabrili naše stanovništvo da krenu i okrenu se turizmu i ulaganjima u gradnju kuća za odmor. Broj kuća za odmor tijekom posljednjih 5 godina najviše je porastao u Slavoniji za 168%. Hrvatska turistička zajednica kao izvor ovih podataka navodi da ju sa 138% slijedi središnja Hrvatska.